Čitam pjesmu koju je napisao naš pjesnik, dr. Mirhat Tabaković, i koja se zove Nada. Čovjek je umoran od zla, od loših vijesti i teških misli. Treba nam nada, treba optimizma. Opsjednut brigom i beznađem, ne vidi čovjek kako se budi jutro i rađa nova zora. Kako sunce stidljivo razbija tmurne oblake i grije nadu što se javlja. Čovječe, pogledaj rosnu travu i suze radosnice njene, raduj se novom danu. Ohrabreno prvim zracima sunca i lišće veselo treperi na jutarnjem povjetarcu. Pogledaj razdraganu rijeku koja sretna teče u zagrljaj novom danu. Oslušni veseli cvrkut ptica koje zovu da se svi zajedno radujemo novom danu. Rađa se novi dan, budi nova nada. Toliko za danas. Do našeg sljedećeg druženja. Srdačan pozdrav. They are my friends, they are my followers. Thank you very much. If you're following me, have a nice day and bye-bye.